Mislim da nam kuhača nije potrebna u aikidu. Ne, nije potrebna kuhača, potrebni su neki drugi rekviziti, dobra volja i poznavanje ove istočnjačke vještine. Ako je baš dobro ne poznajete, imate prigodu sada nešto pobliže o njoj saznati, kao što su i polaznici seminara koji je održan u Sesvetama s jednim poznatim majstorom ove borilačke istočnjačke vještine aikida, a jedan od novih ljubitelja aikida je naš Gordan Ćelić koji je sve to popratio. Oboriti protivnika ili ga prebaciti preko leđa izgleda teško i bolno. No samo tako izgleda, jer je aikido, vještina sve popularnija i u Hrvatskoj, način opuštanja i stil života koji mnogi miješaju sa sportom. Aikido nije sport, aikido ulazi iz Japana, naravno, to je japanska borilačka vještina koju je osmislio osnivač Morihei Ueshiba. Aikido je razvijanje vlastitog duha, zdravlja i nenasilja kao neke najviše životne, recimo, prioritete mogućnosti i na taj način vi rastete. Znači, tu nema natjecanja, nema pobjednika, nema izgubljenog, nema ko je bolji, nego jednostavno vi se razvijate u skladu sa svojim mogućnostima. Aikido, znači ai ljubav, harmonija, ki energija i do put, odnosno način života, kokoro srce i kino nagare, odnosno protok energije, kija, koji se nalazi u svima nama. Zanimanje za ovu vještinu svakim je danom sve veće, pa je u Sesvetama organiziran seminar na kojemu je bilo 60-ak polaznika iz cijele Europe. Vedran Rakinić uspio je iz Japana dovesti ponajboljeg majstora aikida, Ryujia Shirakawu. Ja sam se predstavio što radim, koliko dugo vježbam i jednostavno da samo to radim. Ne? I on je to nekako prepoznao i na taj način je rekao doći ću u Hrvatsku, želim podučavati ljude u Hrvatskoj aikido i ja sam bio sretan i zadovoljan. Evo, vrlo jednostavno, iskreno i jednostavno. A iskren i jednostavan je i ovaj svjetski poznati majstor. 合気道はスポーツじゃなく対決試合があるわけではないので、合気道はパートナー、相手を尊重する、相手のことを受け入れることが必要です。それがすごく一番大事。 Za zavidnu razinu aikida poput njegove potrebne su godine vježbanja, a svaki viši stupanj moguće je dobiti samo od mentora. Njemu je mentor i učitelj bio njegov otac. 父が教えてくれたので、普通の人よりより詳しく教えられ、終わった後とか家でも教えてもらったので学びやすかったかもしれないです。あとわからないところとかをすぐに直接聞けるので。 Danas on na isti način podučava druge. Polaznici seminara isprobali su i druge sportove i borilačke vještine. I started with Shotokan karate, a little bit, boxing, Tai Chi Chuan, Kung Fu, and now I'm practicing for 18 years Aikido, and I teach Aikido, and also Kung Fu, Wing Chun I teach. So I know, I haven't done only Aikido, I know what martial arts are. I think it's the best for building good people if you practice with certain rules and philosophy. I think it's the best. Na Taekwondo smo bili na parketu i udarali jedni druge s puno agresija, a ovdje na Aikidu imamo podlogu koja se zove tatami i puno je lakše na njoj raditi. Bude li ozljeda i na Aikidu? Ne, nikakvih ozljeda. Osim ako se u privatnom životu ne razbiješ, inače nema. Za mene aikido je način da se i opustim, znači da nakon jednog napornog dana, stresnog, dođem na jedno mjesto gdje se i meditira i druži i u stvari doživi jedan ugodan osjećaj. Upravo je to ono što je danas svima potrebno. Duh i pozitivna energija, kažu organizatori, u nadi da će aikido vježbati još više mladih ljudi.